Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Stisak, emisiju koju donosimo pregled tjednih događanja u kulturi. Idućih 20 minuta za vas smo pripremili zanimljive priče s nekih od najvažnijih kulturnih događanja u Dalmaciji te obradili neke od najzanimljivijih tema s dalmatinske kulturne scene. Ujedno najavljujemo događaje koji nam tek slijede. Ostanite u Stisak na mreži TV. Život je kocka koja se okreće i kotrlja, nakon što padne sami odlučujemo hoćemo li prihvatiti taj ishod. Živjeti u vremenu gdje se kocke bacaju ili padaju točno u 5 do 12, a ponekad i u 5 poslije 12, znači da trebamo uvijek biti spremni na sve. Upravo tim fenomenom bavi se balet 5 do 12 koreografa Igora Kirova, koji je u splitskom HNK prikazan kao prva novosezonska baletna premijera. Nakon uspješne praizvedbe u sklopu 61. splitskog ljeta, baletna predstava 5 do 12 makedonskog koreografa Igora Kirova nastavila je svoj život na kazališnoj pozornici HNK Split, gdje je premijerno izvedena na veliko oduševljenje brojne publike. Pokazali su vrhunsku vještinu i smisao za i kombiniranje i ples i glazbu, vrlo ritmično, sve baš lijepo. Baš sam uživala. Prošlo mi je brzo i baš je bilo prekrasno, dinamično. Odlično je bilo. Šta te se posebno dojmilo? Pa ono na kraju. Za 60 minuta plesne predstave nabijene energijom i emocijama u sjajnoj izvedbi baletnog ansambla Split zaslužen je proslavljeni makedonski koreograf Igor Kirov. Ja sam kao i letos i ovaj put stvarno zadovoljan. Dečki su uradili fantastični posao, mislim, igrači i svetlo smo novo stavili, energija je bila tamo, znači mislim vidjeli ste kako je publika reagirala. Zaista mi je drago da smo prenošenjem predstave sa Sustipana dobili jednu vrijednu baletnu premijeru, značajan korak naprijed i iskorak u našem baletnom ansamblu, uopće u repertoaru našega baleta, i ovo je predstava koja će vjerojatno dugo živjeti na našoj, ali i na drugim pozornicama. Ja sam prije svega jako zadovoljan i drago mi je da je to splitska publika koja nije imala prilike vidjeti tako dobru izvedbu na Sustipanu. Sustipan je jedan totalno drugačiji ovaj pristup, jedna druga atmosfera, drugačiji je ambijent. 12 plesača, 12 kocaka u 12 scena prenijela su ideju koreografa o savršenstvu života koje je nemoguće doseći. Jer baš kad pomislimo da smo je dosegli, sve se sruši poput kule od karata i ponovno se započinje nova igra života nazvana 5 do 12. Ja sam presretan, za mene je bilo ovo premijera jer ja nisam imao priliku plesati na Sustipanu. Sad sam dobio šansu plesati ovdje u HNK. Predstava za mene je fenomenalna. Vidjeli ste i vi po reakciji publike kako su reagirali na kraju. Isto mislimo da je bilo sjajno večeras, bar smo se tako osjećali. Bili smo
čini mi se jako jednaki, što je dosta bitno. Mislim da je predstava odisala energijom i veseljem, radošću, tako da mi smo jako zadovoljni. U kostimima Aleksandra Nošpale, inspiriranih makedonskom narodnom nošnjom, i na glazbu Kirila Đajkovskog, makedonskog autora filmske i kazališne glazbe, 12 plesača plesalo je ovaj vrlo zahtjevan i energičan suvremeni plesni komad. Drago mi je da sam Igora pozvao da dođe raditi tu koreografiju kod nas, jer ovo je nakon dugog vremena jedan suvremeni baletni balet koji je rađen upravo za splitski balet. Ovo je jedan od težih nastupa koje sam imala, ali je bilo jako zabavno. Kombinacija akrobacije i modernog plesa novi je stil za mene, ali mislim da je predstava na kraju ispala odlično. Predstava sjajna, drugči su pokreti i kao plesač moraš probati sve, ne znam, različite predstave i nama to jako dobro dođe. Prima balerina zagrebačko HNK Mirna Sporiš nije krila oduševljenje izvedbom splitskih kolega. Ja mislim da je ovo predstava splitskog baleta jedna od boljih. Energija pršti, ja kao plesač toliko ju osjećam da bi ona skočila na scenu isti čas i plesala sa njima, koliko mi je bio gušt gledat. Kažem da je balet toliko dobro uvježban da se ima osjećaj da nije 6 parova, nego 12 najmanje. I predstava koja stvarno bi trebala trajati, koju bi svi trebali pogledati, jednostavno samo proleti, ura vrimena proleti u jednoj raskoši plesa, pokreta i prekrasne glazbe. Iz jedno u drugo na brzinu, onako držalo nas je. I kostimi isto fantastični, onako ja dosta neobični kostimi, danas je teško baletanima je napraviti za ovakvu predstavu, meni se nekako sve se složi. Uspješna suradnja sa makedonskim koreografom nastavlja se i dalje na novim projektima. Ako nekoga ško dobiješ pismo, osjeti se. Pidi ki se ozive na hrtiju. Potinite si vrvat. Ovdje ga se sporova za tebe. Nešto se slučuje.
ako ti čitaš ove redovi da ga ljubiš nekoja druga žena. I skinimo pismovo i prašaja nije da li verova te ga. Nekoja si je Lenika Rinte odbitola, opoarčila cel život za jedan čovjek, s okogo bila samo jedan den. Ako ja ljubiš nea, kako što ja ste ljubav tebe, ne i kažu me ništa. Neka bide srekne, ako si i ti. Ako pokušte ja pamtiš devojkata od balkona i ne ljubiš druga, znajte kad te čeka. Kad te čekam sveko den, cijelo život. Znam te kad ti se vratiš, neka nisi zaborav. Tatko mi umre, ima me cijelo godina. Onaj den kada mi grad na odpada me zaključi doma, ne mi pušta cijelo mjesec. Ne plaća. Znaju li da čarnici, svi te kadnici i zadnje. Čovjek od ovo što to i sakaš, da se cijelom koji da sam ne može. Me praša, da li nekoga što može da ljubav? Moj ljubav ne. Sigur ljubav mi ljubav da li ima. Povijek je ne volim. Tatko mi nikoga što nije prosto. Ni ja sam njim. Nekoliko dena da je bolim, nek na kaj se veće. Znam te kad zgrešim, znam te kad nikoga što nije dobar tatko. Ne varam da me prostiš, ne varam mi ti. Povijek da mi prosti na dvajca. Sakak najdobrati, najbolji, najviše. Imamo nekih planova već za naredno 62. splitsko ljeto, možda je malo o tome prerano govoriti, ali vjerujem da će Igor Kirov uspjeti napraviti jednu postmodernu verziju baleta Ohridska legenda. Sudeći prema dugom aplauzu splitske publike istančana ukusa, u apstraktnom viđenju života kroz svijet kocaka i boja, vjerno dočaranog energičnom i emotivnom baletnom izvedbom, na kazališnim daskama gledat ćemo još dugo. Digitalna interpretacija, pripovjedanje, event management, sve su to alternativna rješenja aktivnosti koje oživljavaju lokalitete i prikazuju povijesna događanja na inovativan način. Kako sve to primijeniti u praksi moglo se čuti na Klisu tijekom međunarodne konferencije pod nazivom Razna lica fortifikacija, digitalna interpretacija fortifikacija. U Hrvatskoj postoji nevjerovatno veliki broj fortifikacija, dvoraca, tvrđava i ostalih zdanja koji svjedoče davnim povijesnim danima, osvajanjima, bitkama, romansama, legendama i mitovima. Neka su od tih zdanja trenutno u procesu revitalizacije, neka se ljeti transformiraju u predstave, koncerte i performanse, a neka svake godine sve više propadaju i predaju se zubu vremena, no ne i tvrđava Klis. Pred nama jedna konferencija koja će nam ponuditi odgovore na mnoga pitanja koje mi kao lokalna samouprava imamo, dakle u sklopu projekta koje je Splitsko-dalmatinska županija aplicirala prema europskim fondovima i dobila 3 milijuna kuna za ulaganje u zapadni dio provedurova stana. Mi se svi zajedno pitamo što raditi u ovom trenutku po pitanju komercijalizacije, revitalizacije Kliške tvrđave. Konkretno ovdje je znači riječ je da na Kliškoj tvrđavi imamo dva europska fonda, jedan fond, europski fond HERA, tim fondom smo završili na koncu prošle godine, uredili smo zapadno istočno krilo providurovog stana, tu smo povukli negdje oko 1.400.000 kuna iz europskog fonda i županija financirala s nekih 600.000 kuna kako bismo taj zaista povijesni biser prezentirali i domaćoj i stranoj javnosti. U tijeku je sljedeći europski projekt, a to je Medpas, i tu planiramo povući negdje oko 4 milijuna kuna iz europskog fonda. Županija će sa svoje strane negdje sa 660.000 kuna također financirati znači uređenje tog zapadnog krila providurovog stana. Na većini fortifikacija i objekata nisu u potpunosti provedena arheološka ispitivanja, niti postoje konzervatorske podloge. Imovinsko-pravni odnosi nisu u potpunosti riješeni. Sve su to prepreke za rekonstrukciju ovih lokaliteta. Što preostaje? Digitalna interpretacija, pripovjedanje, event management.
pokazati studija upravljanja koja je upravo u izradi, a jedan od dijelova studija upravljanja je ova konferencija koja će nam ponuditi odgovore na samu digitalizaciju kulturne baštine i tu će doći eminentni stručnjaci koji će nam o tome govoriti. Ja sam nedavno boravio u Francuskoj u sklopu poziva Francuske udruge povijesnih gradova, a zajedno sa ostalim članovima i članicama Hrvatske udruge povijesnih gradova. I ono što smo tamo saznali, vidjeli i primjere dobre prakse koje smo iskusili, mislim da je dobar putokaz i za nas ovdje. Kliška tvrđava je biser ovog dijela Dalmacije, pa i same Hrvatske, jer je ovdje i nastala Hrvatska država, ovdje je stolovao knez Trpimir koji prvi put spominje riječ Hrvati, Hrvatsko kraljevstvo, i prema svom kulturnoj baštini mislim da se moramo odnositi puno bolje. Mislim da ne treba čekati svu infrastrukturu da bismo je revitalizirali. Mislim da možemo i bez infrastrukture puno toga napraviti i to će biti tema današnje konferencije. I evo, zaista ovaj naš povijesni dragulj staviti u funkciju onu koju bi trebalo biti, jer vidimo koje je to ovdje bogatstvo i ove naše spomeničke baštine, ove naše povijesti ovdje, jer Klis je nekako u temeljima hrvatske državnosti, ali i dalje vidimo koji pogled, kakova panorama se pruža prema Splitu i evo cijelom ovom dijelu našeg Jadrana, i sigurno da je veliki magnet za turiste. Do sad je ona bila, rekao bih, samo jednim dijelom iskorištena u te turističke svrhe, ali evo, čvrsto vjerujem i uz pomoć županije, u sjajnoj suradnji s općinom Klis, s načelnikom, da će sve veći broj turista dolaziti ovdje na tvrđavu i upoznati se evo sa svim ovim ljepotama. Sve su to inovativna rješenja koja oživljavaju lokalitete, prikazuju povijesna događanja na nov i svjež način, omogućavaju ostvarenje novih turističkih sadržaja i bogatiju ponudu za razne dobi i grupe posjetitelja. Tako je nešto potvrdio i glumac koji se je tokom rada u popularnoj seriji Igra prijestolja susreo sa ovom velebnom tvrđavom. Mi imamo bogato vikinško nasljeđe, ali naše nasljeđe zasniva se samo na pričama i legendama. Mi nemamo niti jedan dvorac ili tvrđavu. Vrijednost povijesnih priča ne smije se podcjenjivati jer one oživljavaju prostor. Međunarodna konferencija Razna lica fortifikacija okupila je govornike koji su predstavili inovacije u kulturi i digitalnu interpretaciju fortifikacija. Hera Adriatic je projekt koji se financira kroz EU program IPA Adriatic. Konferencija Razna lica fortifikacija se financira u sklopu Hera projekta. Opći cilj projekta Hera jest razviti zajedničku prekograničnu platformu u jadranskom području za razvoj održivog turizma sa svrhom provedbe novih modela upravljanja održivim turizmom kao motorom razvoja u jadranskom bazenu. Ostanite uz nas, slijede najave događanja za idući tjedan. Na daskama Splitskog teatra 10. studenog u 19 sati i 30 minuta ponovno možete pogledati Čudo u Poskokovoj dragi Roman Ante Tomića, kojeg je na kazališne daske postavio redatelj Mario Kovač. U ovoj drami Tomić osebujnim humorom i nevjerojatno vjerojatnom pričom govori o Jozi Poskoku i njegove četvorici sinova zarobljenih u prostoru Zagore, zaboravljenih u vremenu koje ih mimoilazi. Jozo Poskok, udovac u mentalnoj izolaciji po njegovima nazvane drage, u koje zakon ne štiti, uzgaja na svoju sliku i priliku sinove Krešimira, Branimira, Zvonimira i Domagoja, sve nazvane prirodno po hrvatskim knezovima i kraljevima, uvjeren da to jest domet i esencija ove obitelji. Jede se pura na sto načina i sve što usto slijedi. Tada najstarijem Krešimiru pada na pamet strašna i nada sve suvremena ideja pronaći ženu.
i sjeti se tako svoje davne ratne ljubavi. Tada počinju problemi. Ukoliko ste propustili premijeru 12. studenog u Gradskom kazalištu Lutaka, možete ponovno pogledati dramu Umjetnost intervjua Juana Mayorge, koju su u koprodukciji u novoj kazališnoj sezoni Splitsko-hrvatskog narodnog kazališta postavili Splitski i Zadarski teatar. Predstava u središte pozornosti stavlja obiteljske odnose, njihovu prošlost, sadašnjost i budućnost. Mayorgina Umjetnost intervjua svjetsku premijeru doživjela je u Madridu početkom 2014. godine, a već u ovoj godini igra se na nekoliko europskih i svjetskih pozornica. Lica drame čine tri generacije žena, obitelj, jedan muškarac kao uljez u njihovu životu i videokamera kao peto lice, provokator napetosti. Uključivanjem kamere zbog školske zadaće posve običan dan postaje opasan izazov u kojem se cjelokupna oficijelna povijest obitelji dovodi u pitanje. Što je zapravo istina i može li se živjeti bez laži? Pitanje je s kojim se suočavaju gledatelji Mayorgine Umjetnost intervjua u režiji Neni Delmestre. Priča je ovo za sve generacije kazališne publike. Suradnja Etnografskog muzeja u Splitu i Muzeja grada Kaštele rezultirala je postavljenim izložbe Povismo i sukno kaštelansko tradicijsko ruho. Izložba je do proljeća iduće godine otvorena u prostoru Splitskog etnografskog muzeja. U Muzeju grada Kaštela čuvaju se mnogobrojni predmeti građa koja se prikuplja od osnutka ustanove i koja je komplementarna predmetima i sekundarnoj građi Etnografskog muzeja Split. Kaštelanska narodna nošnja do danas nikada nije u većem obimu prikazana javnost, iako ima značajan potencijal i kvalitetu u izvornoj građi prikupljanoj i sačuvanoj u Etnografskom muzeju Splitu i Muzeju grada Kaštela. Materijalnu građu popratilo je prikazivanje fotografija, terenskih zapisa i opisa onoga dijela do kojeg se u materijalnom obliku nije moglo doći, jer ih je uništilo ili preoblikovalo vrijeme. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak, u kojoj smo vas proveli kroz neke od najzanimljivijih tema i kulturnih događanja koja su obilježila tjedan za nama. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći i na Facebooku i Twitteru. Do idućeg Stiska, lijep pozdrav i ostanite uz Mrežu TV.